Ovaj video će vam pokazati kako primijeniti jednostavne postupke oživljavanja samo rukama. Zastoj srca se može dogoditi bilo kome i bilo gdje. Stoga budite spremni pomoći. Ako vidite odraslu osobu ili tinejdžera koji je iznenada kolabirao, uvjerite se da je mjesto sigurno. Te provjerite reagira li osoba tako da je lagano protresete. I glasno pitate, jeste li dobro? Ako osoba ne reagira, glasno dozovite nekoga u pomoć. Otvorite dišni put nježnim zabacivanjem glave unazad i odizanjem brade na ovaj način, te provjerite diše li osoba. Gledajte, slušajte i osjećajte diše li osoba normalno kroz 10 sekundi. Ako osoba ne diše ili pak povremeno nepravilno i bučno uzdahne, budite spremni započeti oživljavanje. Pozovite hitnu medicinsku pomoć na broj 194 ili 112. Započnite s oživljavanjem samo rukama. Osoba mora biti na tvrdoj podlozi i na leđima. Položite korijen dlana jedne ruke na sredinu prsnog koša. Postavite potom dlan druge ruke i isprepletite prste. Nagnite svoja ramena točno iznad prsnog koša. Ispružite laktove i odignite prste. Utiskujte brzo i snažno, te dozvolite da se prsni koš vrati u početni položaj prije nego što ponovno izvršite pritisak. Dlanove čitavo vrijeme držite na prsnom košu. Nastavite oživljavanje samo rukama i ne prekidajte ga. Važno! Zaustavite oživljavanje samo ako osoba pokaže očite znakove života poput disanja ili pokreta, ako mjesto postane opasno, ako ste se umorili do te mjere da više ne možete vršiti oživljavanje ili ako tim hitne medicinske pomoći dođe i preuzme skrb. Važno! Kada nekome pružate prvu pomoć, nastojite koristiti jednokratne rukavice za osobnu zaštitu. Posljednji, ali ne i najmanje važan korak. Podijelite ovaj video sa svojim prijateljima, kolegama i poznanicima kako bi se upoznali s ovim jednostavnim načinom spašavanja ljudskog života.